imam evo tu čast i privilegiju da vas pozovem danas u Hotel Lav, gdje se odvija isto tako jedan koncert duhovne glazbe. Ako ste zainteresirani, ulaz je slobodan, besplatan, od 18 sati. To je projekt Doline Blagoslova, gdje će vam toplu dobrodošlicu zaželiti organizatori Doline Blagoslova, gospodin Lazar i gospodin Vlado, koji već evo 4 godine u Vukovaru okupljaju ljude dobre volje i glazbenike diljem Lijepe naše. Tako će se večeras svojom glazbom predstaviti grupa Nebo iz Samobora, grupa Istočni svjetionik iz Iloka i gosti, posebni gosti iz Nizozemske. Dođite i budite dio ovog lijepog druženja. Ulaz je, kao što sam već rekao, slobodan. Dakle, Hotel Lav večeras u 18 sati, ulaz je slobodan, pa evo, vidimo se tamo.